398. emisiji Školska liga ugostili smo ženski košarkaški klub Orka, koji je svojim radom i rezultatima zasluženo na visokom mjestu košarkaške karte Hrvatske i kojem slijedi kvalifikacija za ulazak u najviši rang hrvatske ženske košarke. U kratkoj povijesti, klub je od kadetske selekcije postao respektabilan i uzoran klub u kojem su igračice, njihovi roditelji i treneri izgradili klub u kojem vlada zajedništvo i obiteljsko raspoloženje. Klub vode bivši košarkaši koji svoje veliko igračko i životno iskustvo prenose na igračice i u suradnji s roditeljima izgrađuju jedan od najkvalitetnijih hrvatskih klubova. Prioritet u radu kluba je rad s najmlađima, s kojima postižu odlične rezultate na gradskim i državnim natjecanjima, a seniorska ekipa uskoro ima kvalifikacije za ulazak u najviši rang hrvatske ženske košarke. I to je kruna rada ove generacije, na čelu s trenerom Kristijanom Beloševićem i predsjednicom Marinom Mikulić. Posjetili smo ovaj klub na jednoj juniorskoj utakmici i razgovarali s članovima kluba, a emisiju počinjemo s predsjednicom koja je bivša košarkašica, kadetska i juniorska reprezentativka bivše države i članica poznatog zagrebačkog ženskog košarkaškog kluba Monting. Kad vratim pogled unatrag, znači neslužbeno smo krenuli 2012. godine u okrilju muškog košarkaškog kluba Dubrava. Da bi 2014. kako smo rasli i okupljali se u sve većem broju djevojčice, odlučili trener Kristijan Belošević i ja osnovati klub. I ovo je sada 7. godina postojanja kluba, tako da idemo jednom uzlaznom putanjom. Ja mislim da smo napravili čvrste temelje za i ovakav uspjeh što sada trenutno je. Tako da, a imali smo uspjeha i od nakon, znači, 2017. su već krenuli uspjesi. To je bio prva medalja u predkadetskoj dobi, znači do 14 godina djevojčice, brončana medalja. Nakon toga isto 2018. i 2020. u predkadetskoj i u kadetskoj isto brončana medalja, da. Počeli ste u sklopu košarkaškog kluba Dubrava, muškog kluba, ali nakon jednog kampa 2012. ste vidjeli da zaista ima interesa kod curica, djevojaka za košarkom, pa ste, eto, to je bio na neki način možda i okidač da osnovite klub. Pa je, trenerica Lidija Gnjidić, moja malenkost Boro Gnjidić, oni su me angažirali, zvali da dođem k njima na taj kamp. I stvarno je bio veliki broj djece, mladih, mene je to potaklo, iako sam, ja imam i prije iskustva sa treninzima mlađih dobnih kategorija i kluba, jer sam se udala u Imotski i tamo sam živjela 15 godina, tako je nastao i ženski košarkaški klub Rea iz Imotskog, isto tamo u suradnji sa trenerom. Eto, ono što je karakteristično u klubu je da su bivši sportaši, košarkaši i u samoj struci, ali i u funkciji voditelja kao vi predsjednik. Vi ste u kadetskoj juniorskoj reprezentaciji bili bivše države, također Kristijan Belošević je nekadašnji bivši igrač Dubrave, praktički igrači koji itekako znaju pokazati ovim mladim djevojkama. Pa čujte, ja baš ne prenosim toliko što se tiče što sam ja bila prije. Mislim da se prilagođavam mladima danas. Tu i tamo spomenemo mi, treneri, ja, kako smo mi nekad trenirali, ali pokušavam doprijeti do njih na ovaj jedan novi način. Da ih zainteresiram, da se zaljube u košarku, da krenu trenirati i onda rezultati dolaze sami po sebi. Od samih početaka rada kluba na poziciji trenera je bivši igrač košarke Kristijan Belošević, koji odlično odrađuje svoj posao i uspješno vodi klubske selekcije. Pa u biti to je ekipa koja već prije 7 godina, ajmo reći, smo krenuli s njima raditi dok su još bile male. Sad su malo narasle, pa su počele pobjeđivati i super.
Eto, 2017. smo snimali emisiju o vašem klubu. Kad ste imali jednu selekciju kadetsku, sad se to malo proširilo, kvaliteta je došla na viši nivo. Evo, pred najvišim rangom i najvišim nivom natjecanja ste u Hrvatskoj. Je, stvarno iznenađujuće. Iz ničega, sa tri treninga, dva treninga na betonu smo radili. Ma mislim, ovo je čudo, svaka čast curama. Reprezentativku Ivu Pavić imamo, Helena je kod nas, Galunić bila također reprezentativka koja je otišla u Trešnjevku, Niku Mateković imamo koja je na pragu reprezentativka. Stvarno, čak sam malo i ja iznenađen ovim rezultatom i ovim uspjesima. No ono što uvijek gledamo, mi smo klub koji proizvodimo, mi smo mladi klub, nama je ova pandemija dosta danjela, rekao bi, problema, jer nažalost cijeli kompletan omladinski najmanji pogon ne funkcioniraju. Ali eto, nadam se da će se to ubrzo promijeniti, pa ćemo i s njima krenuti dalje. Ono što je specifično za vaš klub je to da od samog početka, od samog osnivanja kluba ste vi kao trener, predsjednica Marina Mikulić, ste zajedno. Cijelo vrijeme slažete ekipu, trenirate, ulažete veliki trud, napor i vrijeme, to se itekako vidi. Je, hvala. Pa kliknuli smo, jednostavno smo kliknuli. Marina je gospođa iskusna. Ja se trudim obavljati svoj posao, ona svoj posao. Stvarno smo napravili velike stvari, tim više što nismo profesionalci. Znači, cijeli klub funkcionira na nekakvoj obiteljskoj bazi, djelujemo kao obitelj. I u teškima i u nekakvim dobrim vremenima. Tako da, evo, jednostavno se desio klik, dvoje entuzijasta zajedno krenuli u taj cijeli projekt. Nije bilo lako, cure su lagano rasle i sad, kažem, evo, polako dolazi taj rad, trud i sve na naplatu. Rad kluba je prepoznat i na nivou cijele države, a to se odnosi i na reprezentaciju Hrvatske, čija je članica zasluženo i Iva Pavić. Na prošlogodišnjem kadetskom prvenstvu Hrvatske ženski košarkaški klub Orka je osvojio 3. mjesto, a Iva Pavić je proglašena najboljom igračicom prvenstva. Pa ja sam Iva Pavić, živim u Zagrebu, imam 17 godina i evo već 5 godina, 6, treniram aktivnu košarku. Kako je trenirati u ženskom košarkaškom klubu Orka? Pa atmosfera je vrlo onako obiteljska, imam jako sam dobrim odnosima s curama, puno se družimo, nemamo nikakvih nekih razmirica i ja sam zadovoljna. Ti si pružila odličnu utakmicu u svim segmentima, u igri, u obrani, u napadu, u podršci svojim suigračicama, zaista odlična igraš. Hvala. Trudim se i dajem sve od sebe, tu sam u sure, podrška sam im. Koliko puta tjedno trenirate? Pa zavisi od utakmica, ali najčešće 4-5 puta tjedno. Nekad više, nekad manje. Što je tebi najdraže, što voliš najviše trenirati na treningu? Pa tehnika, šut. U čemu si najbolja? Pa ne znam, možda prodor. A što bi trebala poraditi na treningu da bi bila bolja? Šut svakako. Reci, kako sa natjecanjima na turnirima jesi nešto osvojila, odnosno ti sa svojom ekipom, od nekih značajnih rezultata u svojoj karijeri? Pa 2017. i 2018. bile smo 3. na državnom prvenstvu Hrvatske za kadetkinje. Zatim smo 2020. bile 3. na državnom prvenstvu za juniorke i osvojile smo 3. mjesto. I što znači za tebe trenirati košarku i ovaj lijepi sport, biti u ovom lijepom sportu? Pa prije svega volim ovaj sport, uživam u njemu dok ga treniram. I što ti daje ovaj sport? Pa prije svega dobro je za mene da se razvijam i
kako je sad vrijeme korone, neko vam reći druženje s curama i... Putovanja, možda neko putovanje na kojem si bila? Pa, gdje smo išli? Bili smo sad nedavno u Vodicama, a idemo svugdje. Split, Slavonski Brod. Što predstoji sad pred tobom? Koje utakmice, turniri, natjecanja? Pa sad se idemo u kvalifikacije za Premier ligu. Čekaju nas još tri ekipe i to su Vodice, Brod i Vindi. I ništa, da ćemo se od sebe da... Kakva su tvoje očekivanja u toj mini ligi? I to je jedan prag do najvišeg nivoa hrvatske ženske košarke i natjecanja. Pa kao u svemu, volim se natjecat, volim pobjedit, tako da daćemo sve od sebe da što bolje prođemo. Nemamo neki veliki pritisak da moramo ući, ali naravno ako uđemo, mislim da je to odličan rezultat. Nakon snimanja naše prve emisije o ovom klubu 2017. godine, klub je napredovao i od jedne selekcije došao je do više selekcija i članova, a seniorska ekipa do praga najvišeg ranga natjecanja. Situacija je sljedeća, znači kostur ekipe iz onog doba je ostao. Treneri su ostali isti, tako da smo sačuvali, iako nije bilo lako, naročito nakon prve medalje, već su skauti krenuli iz Slovenije, iz drugih klubova iz cijele Hrvatske, naše djevojčice zvati u svoje klubove, tako da jesmo mi ostali bez par igračica, otišle su u druge klubove, ali kostur ekipe, glavnina igračica je iznijela do današnjeg dana ove rezultate. A koji su to rezultati? Rezultati, znači mi smo se, spomenula sam u mlađim kategorijama da smo brončani, 3 godine za redom, pred kadetskoj i kadetskoj dobi, igrali smo VABA ligu, bili smo u poluzavršnici VABA lige. Također smo prije 3 godine krenuli u seniorske vode sa ovim djevojkama i tu smo bili drugi prošle sezone. Također smo se natjecali u kupu Ružice Megla i Rimac, gdje smo u Zagrebačkoj županiji izborili onaj treći krug natjecanja da se borimo sa najvišim rangom. Što je veliki uspjeh za ove mlade djevojke, to su sve djevojke trenutno sada 17 godina, 16-17, ponekad 18 godina. Kroz svoju sportsku i košarkašku karijeru, trener Kristijan je stekao dosta iskustva koje uspješno prenosi na svoje igračice i ponosan je na rezultate koje njegove igračice postižu. Pa je, ja sam, kažem, od 4. razred osnovne škole krenuo trenirati košarkaškom klubu Dubravi, 13 godina bavljenja, znači od kadeta, juniora, seniorske ekipe, 4 godine profesionalno. Sad je već evo i 16. 17. kako radim kao trener entuzijista u toj cijeloj priči i pokušavam sve te neke stvari koje su mene nekad učili, naravno uz nadopunu i moju edukaciju nekakvu i učenje, pokušavam to prenijeti na te cure. I kako ste rekli, klub je obiteljski, zaista atmosfera, ambijent je vrhunski. Roditelji su velika podrška. Je, svaka čast roditeljima, svaka čast curama, svaka čast svim ljudima oko kluba. Pa čak bi tu i napomenuo i dosta bivših košarkaša koji su nekada igrali za Dubravu. Hvala košarkaškom klubu, muškom Furnir iz Dubrave, koji isto uveli surađujemo i sa njima, tako da evo i ti roditelji, ja im skidam kapu što mi trpe sve ove godine. Roditelji su također uključeni u rad kluba i jako su zadovoljni i sretni što njihova djeca odrastaju i bave se sportom u pozitivnoj i organiziranoj sredini. Pa jedna ekipa roditelja koja se kreće unutar ovoga kluba našega Orke, stvarno zahvalna i pozvana od gospođe Marine i gospodina Kristijana trenera. Uključili smo se u rad kluba, pomažemo koliko možemo, svi unutar svojih mogućnosti, ali u prvom redu zbog nekog obiteljskog ozračja u klubu i zbog podrške kluba koji daje djeci.
Evo, klub postoji već 7 godina ili 7. godinu. Zaista postižu odlične rezultate. Ove godine imaju šansu doći do najvišeg nivoa hrvatskog natjecanja. Da, izvrsne rezultate su postigli ove godine, skor 11-1 u prvoj ligi. To je stvarno za jedan klub, mali klub sa istočnog dijela grada, je izvrsan rezultat. Ono što je još važnije naglasiti tu, da u klubu su igračice koje su prve košarkaške korake do ovih rezultata postigle ovome klubu. Znači, klub se razvija od prvoga dana, što govori o kvaliteti ljudi koji rade u tom klubu i radu s djecom koje su sad evo djevojke, imaju šansu ući u najviši rang natjecanja, što je za tako jedan mali klub jedna izvrsna referenca. Evo, kako smo rekli u samom početku, velika podrška vas roditelja, evo danas situacija nije baš najbolja što se tiče financija svega toga, pa im je itekako potrebna pomoć roditelja u svim segmentima rada kluba. Naravno, roditelji pomažu u okviru vlastitih mogućnosti, ali ono što je jako važno ponovno naglasiti je činjenica da kad je zdrava klima u klubu, kad je klub orijentiran na djecu, na dječje uspjehe, na rad sa djecom, onda i podrška roditelja i zajednicu u kojoj svi živimo nikad nije izostala. Tako se i ovdje zadnjih godina to primjećuje. Ja se nadam i ako uspiju ući u najveći rang natjecanja da neće izostati podrška roditelja. Eto, vaše dvije kćerke treniraju u klubu, uspješne su i vi ste kao roditelj sigurno ponosni. Naravno, razvijaju se kao sposobne mlade djevojke, ne samo njih dvije, nego sve cure. Prije 3-4 godine kad sam počeo pratiti ovaj klub intenzivnije, djevojke su izgledale mlade, preplašene, bez samopouzdanja. Danas kad dođete u ovaj klub vidite da su to cure već stasale sa 19, 18, 20 godina, 16 godina, pune samopouzdanja, pune otvorenosti, pune energije i obožavaju ovu igru, obožavaju ovaj klub i nemamo što drugo reći nego podrška za sljedeći rang natjecanja koji smo sigurno ćemo ostvariti, ali korak po korak moramo se izboriti za tu priču. Seniorska ekipa se ove godine natječe u prvoj ženskoj košarkaškoj ligi, ali postoji mogućnost da klub izbori status premijer ligaša kroz kvalifikacije, koje će biti u 3. mjesecu. Da, ove godine smo mi prva ženska hrvatska košarkaška liga. Natječemo se u dvije skupine, skupina A i B ili sjever i jug. Mi smo u ovoj južnoj skupini i tu smo na prvom mjestu. Sad je ta skupina gotova sa utakmicama. 13.3. kreće to doigravanje sa 4 kluba, dva kluba iz ove naše skupine i dva kluba sa sjevera natječu se u tom doigravanju za ulazak u najviši rang ženske košarkaške lige. Kako se pripremate za tu minulu? Pa pripremamo se, najvažnije nam je da smo zdravi, da je pozitivna kemija u ekipi, da su cure samouvjerene i da su i znamo svoje mogućnosti. Okrenute smo isključivo prema sebi i koliko možemo, toliko ćemo pružiti i pokazati. Nikakvo opterećenje ne dajemo curama da nose taj teret iz razloga zato što su još mlade i što je pred njima tek su zakoračile, tako reći, u te seniorske vode. Uprava kluba je za predstojeće kvalifikacije za Premier ligu angažirala jedno pojačanje, koje će mladim igračicama sigurno pomoći u želji da se klub plasira u najviši rang ženske košarke. Da, istina. Ja iskreno mislim da cure mogu i bez mene i bez moje pomoći, ali mislim da im to što sam ja u ekipi samo daje dodatnu sigurnost. I to je to. Ja mislim da su one individualno super. I zato sam i došla, jer su stvarno talentirane, ali svaka od njih. Sigurno da će vaša pomoć dobro doći, ali malo se vratimo na vašu karijeru. Igrali ste u niz klubova, pa eto prilike da kažete. Da, odrasla sam, znači, trenirajući u ŽKK Rej, bili smo dva puta kadetske prvakinje Hrvatske. Onda smo kasnije bili vice prvakinje juniorske. I igrala sam do početka faksa, sa 18 godina sam bila u reprezentaciji, u 18. I to je bilo moje zadnje jer sam upisala faks i više je bilo preteško pratiti košarku. Igrala sam 3-3 na faksu i to je bilo to. I Marina me zvala da pomognem koliko mogu. I to je to. Stalno pričamo o obiteljskoj atmosferi, super atmosferi u ovom klubu. Pa kako vi doživljavate ove
cure ovdje, igračice i općenito ambijent klubu? Znači, meni je ovdje super. Ovo je prvi klub, ja sam stvarno u puno klubova trenirala, gdje nema nekakve... Na treningu je, znači, svi smo ko jedna. Nema međusobno da se neko bori za poziciju gdje je bilo prije, ono, da se neko bori za minutažu, ne, sve ćemo igrati, sve ćemo dati za pobjedu, sve smo stvarno ko jedna i da, pravo ste, baš je obiteljska atmosfera. Ono. Pitali smo trenera kako se pripremaju za kvalifikacije i kako teku pripreme. Pa evo, nažalost, sad su nam juniorske utakmice su nam se nadovezale, tako da smo maltene ovaj tjedan imali tri utakmice svaki drugi dan i moram priznati da smo malo sad iscrpljeni i od ovog vikenda ćemo se krenuti spremati. Je fantastičan rezultat, no međutim nismo još ništa napravili. Tek sad kreće ono pravo. Tu su četiri najbolje ekipe, Brod na Savi, Vindi, Varaždin, Vodice, s kojima smo bili u grupi i mi. I tu sad nema više pravo ovoga na pogreške. No međutim, mi smo mlada ekipa, za nas ništa nije kasno, nije ništa gotovo. Pokušat ćemo, da ćemo sve od sebe, respektiramo sve te ekipe, to su sve podjednako jake ekipe. Dati sve od sebe, pa kako bude, bude. A Dubrava kao Dubrava zaslužuje premijer ligaš. Ivana nam je ispričala prvo klubsko putovanje koje je svima ostalo u sjećanju. Pa išli smo na tu završnicu u Split i to nam je bilo ono, kao bili smo mali klub i novi i prvi put smo išli na završnicu, putovali smo vlakom gdje smo se uspjeli dosta izbližiti, pričali smo dosta i o taktikama i o tome na čem trebamo poraditi. To nam je došlo super tamo prije tih utakmica, da tu nekakvu volju i sve to skupimo na jedno i da znamo šta trebamo raditi. I kad smo došli tamo bilo je jako super, bilo je puno klubova s kojima smo se družili, išli na kup. Kupanje s njima i sve. I još najbolje od svega što smo osvojili medalju na kraju, ali mislim, sport ko sport, mi smatramo naš klub pogotovo, ono, kako smo svi jako obiteljski nastrojeni tu i ono, stvarno nam je super atmosfera. Onda je super doći tu, upoznat nove ljude, družiti se s njima, vidjeti nekakva njihova razmišljanja. Jako je dobro tako, ono, putovat, upoznavat, sve ostavlja dobar dojam i ono, budemo sretni i ispunjeniji. Što bi ti poručila ili preporučila mladim curama, djevojkama, prijateljicama da dođu trenirati košarku i da se bave sportom? Pa naravno da bi svima preporučila da se bave bilo kojim sportom, pogotovo košarkom, to je jako lijep i nježan sport i stvarno je predivno tako upoznat nove ljude, družiti se s njima, vidjeti nekakva druga mišljenja i sve to. Ostalom, super je za nekako rasporediti svoje vrijeme, pogotovo u školu, onda puno lakše idu sve obaveze i sve i nije nikakav problem, nego to više gledamo mi sportaši kao nešto gdje ćemo mi doći i odmoriti se od svega, od škole, od nekakvih obiteljskih problema i općenito toga, tako da to je stvarno predivno nešto. A očigledno da vi uživate u ovom sportu u košarci, eto, imali ste 11 pobjeda za redom, jedan poraz nakon toga, i dalje pobjeđujete, uživate, družite se, imate zaista odlične rezultate, a ono što najbitnije, družite se. Da, da, prije svega mislimo da je to zapravo i ključ svih tih pobjeda i svega što nam tako dobro ide, što je ta obiteljska atmosfera i što smo jedna za drugu tu i što se međusobno dajemo si tu neku motivaciju, potporu i mislim da je to zapravo ključ naših 11-0 tih pobjeda. Ženski košarkaški klub Orka je nositelj ovog sporta u istočnom dijelu Zagreba i zahvaljujući ovom klubu mnogo je djevojaka u košarci. Pitali smo predsjednicu kolika je zainteresiranost djevojaka za košarkom u Dubravi. Pa rekla bih ovako, djevojke su zainteresirane u mlađim kategorijama dok dođe do nekakvog stadija srednjih škola ili fakulteta. No, međutim, doskačemo i tomu na kraj, tako da sam prošle sezone uvela jednu rekreativnu skupinu djevojaka koje nisu u natjecateljskom rangu, nego se samo okupljamo, haklamo i družimo se, što je stvarno urodilo plodom, tako da se može naći načina da se privuku djevojke, djevojčice. Naročito kažem, kad dođe srednja škola, gimnazijski, gimnazija i sve, je jako dosta naporno da poprate i treniranje i
i školu, jel? A škola je normalno jako važna. Stručni kadar, treneri, možete reći nešto o tome, kako stojite s tim? Stručni kadar, znači, je ostao isti, proširili smo se nešto i na mlađe. Znači, Danijela Sladoja je u Sesvetskom Kraljevcu, pokriva isto školu košarke. Lidija Gnjidić, koju sam spomenula, u osnovnoj školi Mate Lovrak. Također sam uključila Karla Mikulića na tečaj za trenere i on prati nas i cure u radu, tako da, evo, i on. U kojim dvoranama trenirate? S obzirom da je sad ovaj lockdown i da je samo dozvoljeno seniorskim i juniorskim ekipama, treniramo u dvorani Dubrava, glavna dvorana, srednja škola Jelkovec, osnovna škola Iver, tako da nađe se, evo, prostora. Najmlađa članica juniorske selekcije ženskog košarkaškog kluba Orka je Marija, ali i tekako dobro se uklopila u ovu pobjedničku ekipu. Ja sam jedina u ovom, u grupama Orka, najmlađa, i sad, ja sad ovo gledam i želim nešto uspjeti u životu da bi mogla nešto postići. I Orka mi je poznači kao vodena za hrabrost i srca i borba. Sve to najbolje. Kad sam bila mala, ja sam poželjela neki sport sa loptama i takve stvari. Ja da sam htjela košarku vidjeti i probat. I jedva ide, meni to super ide. I htjela sam biti ono, biti sa grupama profesionalnim, vidjeti kako oni to rade. I doista tako teško rade. I moj život je duplo težije za učenje i to stvari. Tako ono, hrabrost. I samo za kraj najavite kad počinje mini liga, koliko je klubova u toj mini ligi, kakvi su šanse vas, kako vi gledate? Ovako, ta mini liga počinje 13.3. Klubovi su iz skupine A plasirali se Brod na Savi i Vindi iz Varaždina, a iz skupine B se plasirala Vodice, ekipa ženskog košarkaškog kluba Vodice i mi. To su 4 kluba. Igra se po sistemu svak sa svakim. Prva ekipa ide direktno u Premier ligu, dok druga razigrava sa predposljednjim iz Premier lige na 2 utakmice. Što se tiče, što ste me već pitali, koje su naše šanse, ja stojim i, kao što sam malo prije rekla, vjerujemo u naše snage, vjerujemo u ono što znamo, igramo, ko je bolji, pružamo ruku, čestitamo, tako da... Evo za kraj, poziv curicama, djevojkama da dođu u vaš klub, da treniraju košarku, da se uključe u rad vašeg kluba, gdje se mogu javiti i nešto o tom. One se uvijek mogu javiti meni na moj broj mobitela. Naša Facebook stranica je trenutno u začetku, tako da će se za koji dan otvoriti, pa se mogu tamo prijaviti i imat će sve informacije. A također, obično mi se roditelji javljaju, dođu do mojih podataka ili preko Košarkaškog saveza Grada Zagreba ili preko HKS-a, krovnih organizacija košarkaškog ženskog sporta. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada pozdrav od ekipe emisije Školska liga.